Za Gatu sam čuo od svog pokojnog dida, koji je sad pokojni već 28 godina, kao i za pokolj koji se dogodio u selu Otok, u neposrednoj blizini, a opet 5 km daleko od mjesta odakle smo mi porijeklom, a to je Sinj, odnosno Glavice, u Sinju, kraj Sinja. I uvijek je to bila priča o strašnom stradanju i masakru koji su tamo, bliže nama, odnosno tamo, bliže nama, počinili Njemci, SS divizija, Prinz Eugen, i to nad mještanima sela koje u stvari uopće nije bilo partizansko. Greškom. I ovdje četnici Popa Đujića, Maneta Rokvića, Talijani, i ja sam ga pitao, a dobro dide, gdje su bili partizani da ih zaštite? I na to u stvari nisam nikad dobio odgovor. I to je stvar na koju ću se vratiti za minutu dvije. Moramo reći ko je kriv za ovo. Da, ljudsko zlo je krivo. Krivi su talijanski fašisti. Oni su valjda ne bi šporkali ruke jer ih je smetalo što odavde djeluju partizani, a djelovali su. Naprosto unajmili 150 ne više, ljudi četnika u opancima, odrpani kakvi su bili, koji u stvari čak nisu ni iz Knina, nego iz zapadne Bosne, Manja Rokvića iz Drvara. I jedan je osebujan u negativnom smislu riječi lik. Da stvar bude još nestvarnija, nadrealnija, mjesec dana prije toga potpisali su ugovor o suradnji u borbi protiv komunista i partizana sa vlastima NDH u Kninu i dobili oružje i novac. I onda došli ovdje ubijati Hrvate.